Draga braćo i sestre, okupili smo se na ovom Blajburškom polju u svibnju 2014. da bismo se spomenuli svibnja 1945. Svibanj 1945. zapamćen je u svjetskoj povijesti kao mjesec završetka Drugog svjetskog rata u Europi. U Hrvatskoj se međutim taj mjesec pamti kao mjesec pokolja nevinih ljudi kojima spomen čuva ovo mjesto, a čije su kosti posijane diljem Slovenije, Hrvatske i drugih zemalja bivše Jugoslavije. Razoružani vojnici i brojni civili, najprije ljudi, a onda Hrvati, katolici, muslimani i mnogi drugi, u dijelu Istre i Dalmacije Talijani, u zapadnoj Vojvodini, istočnoj Slavoniji, Nijemci, postali su materijal za odstrijel, jer bilo kako bilo, ubitih se mora, govorio je nakon takozvanog oslobođenja Dubrovnika jedan od visokih vojnih dužnosnika partizanskih postrojbi, opravdavajući pokolj nevinih istaknutih građana Dubrovnika na Daksi, mjestu koje je zajedno s Blajburgom jedan od simbola poslijeratnog stradanja i križnih putova hrvatskog naroda. Slaveći ovu misu i vjerujući da je naš raspeti i uskrsnuli gospodin bio s njima u njihovoj patnji, u mislima se želimo vratiti u dane stradanja i u duhu krenuti njihovim križnim putovima, pridružiti se svima koji su bez krivnje, makar ih bez suda i suđenja prati drugačiji glas, bila oduzeta ljudska prava, pogaženo ljudsko dostojanstvo i na kraju oduzeti životi. Želimo u mislima obići poznate i nepoznate grobnice i grobišta, izgovoriti, makar ih nažalost ne znamo, imena i prezimena o kojima se nije smjelo govoriti ili se govorilo šapatom. Želimo se otajstveno otisnuti i prema svima onima koji su bili suputnici u njihovoj boli. No ne smijemo ostati samo na svibnju 1945. Moramo se vratiti u svibanj 2014. naš svibanj, koji je obilježen starim i neprevladanim ideološkim sukobima, istim onim koji su jedne tjerali iz Hrvatske da bježe, a drugima bile povod da ih bez milosti likvidiraju. Naš svibanj, ovaj svibanj 2014. obilježen je dramatičnom ekonomskom krizom, velikim brojem nezaposlenih, nezaštićenim radnicima sa slabim plaćama i bez plaća, pogodovanjem stranom kapitalu kojeg svejedno nema. A što reći o našem svibnju 2014. kad su u pitanju branitelji ili najugroženije kategorije stanovništva, umirovljenici, invalidi, stari i bolesni, oni o kojima su se do sad barem povremeno ili privremeno brinule neke službe, a koji su našoj socijalnoj državi postali preskupi. Ili što reći kad su u pitanju naši mladi, oni koji se školuju i oni koji su školovani, a koje smo u Hrvatskoj ostavili bez perspektive i koji su prisiljeni da perspektivu, slično kao i blajburške žrtve i izbjeglice, traže izvan granica vlastite domovine. Ovakav svibanj 2014. nije samo posljedica korupcije i kriminala, nespretnosti i neiskustva posljednjih desetljeća, nego i nepravednih i nego i neprevladanih ideoloških razlika i dviju suprotstavljenih istina koje priječe jedinstvenu interpretaciju nacionalne prošlosti, odnosno posljedica je i onog svibnja 1945. koji spominjemo, ili dopustite mi da stvar proširim, Jasenovca koji je simbol jednog drugog tragičnog stradanja. U stotu obljetnicu početka Prvog svjetskog rata
Želim stvar proširiti i na ono što se događalo nakon tog rata i u čemu se nalazi početak i izvor, ne i opravdanje mnogih kasnih zala. I zapravo, ključni problem hrvatskog naroda je to što mi nemamo ispravan, objektivan odnos prema svojoj prošlosti, kako onoj starijoj, tako i onoj novijoj, kako nam to zorno pokazuju primjeri Vukovara i Knina. Bez objektivnog odnosa prema svojoj prošlosti, do kojeg se može doći samo ako postanemo sposobni ne vidjeti samo svoje žrtve i tuđe zločine, nego i svoje zločine i tuđe žrtve, nemoguće je imati ispravan odnos prema svojoj sadašnjosti i svojoj budućnosti. Nastavit ćemo se i dalje ideološki dijeliti i ovisno o stranama na kojima se nalazimo povećavati postojuće tabue i mitove i umjesto preuzimanja odgovornosti za društvo koje nam je povjereno, za domovinu za koju kažemo da je najljepša od svih zemalja na svijetu, ponovno ćemo se zatvoriti u sebične, bilo osobne, bilo grupne interese, ustaške ili udbaške, svejedno. To onesposobljava našu kreativnost, onu koja se očituje svugdje gdje dođemo, jer su Hrvati svugdje, osim u vlastitoj domovini, uspješni i cijenjeni građani. Polazeći od Božje riječi, smatram da se rješenje ove naše situacije nalazi u dvije riječi. Prva riječ je istina. Da bismo okrenuli stranicu naše nacionalne povijesti koja se zove Drugi svjetski rat i poraće, Jasenovac i Blajburg, moramo pogledati istini u oči. Koliko god ona bila teška i bolna, samo nas istina, ona objektivna koja ne vidi samo zlo nego i dobro i obrnuto, koja ne vidi samo dobro nego i zlo, može osloboditi i pročistiti naš pogled za otkrivanje onoga bitnog. Istina nije nešto što crkva može donijeti na ovo krvavo polje i druga mjesta stradanja, makar crkva zbog nemara onih koji imaju odgovornost za istinu pokušava se i tim baviti. Istina o Blajburgu i Jasenovcu je odgovornost političara. Oni bi uz pomoć znanstvenika i u Blajburg i u Jasenovac trebali donijeti istinu, a ne svoje stranačke interese, ne svoje ideologije koje ubijaju istinu, slobodu, različitost, toleranciju, mogućnost za oprost, za ljubav. Pozivam ih zajedno s povjesničarima da slobodni od svih ideologija doprinesu konačnom utvrđenju istine. Da to nije lako, svjedoči nam pročitani ulomak iz dijela apostolskih koji nas je upoznao s metodama suprotstavljanja istini o Isusu Kristu u vrijeme prve crkve. Istinu se može skrivati. Pokušavalo se to i u Blajburgu desetljećima, ali je se ne može sakriti. Može se i brojevima manipulirati. Nažalost, to se činilo i čini, ali se ne smije zaboraviti da u Blajburgu, da na križnom putu, da u Jasenovcu i na drugim mjestima stradanja nisu bili tek brojevi, nego da se iza svakog broja nalazi jedna ljudska osoba sa svojim dostojanstvom, imenom i prezimenom i obitelji koja ih nikad nije dočekala. I koliko god da i danas vrijede riječi blaženog Alojzija Stepinca, nadam se uskoro svetog, koji na svoj način simbolizira sve poslijeratne žrtve mučenike hrvatskog naroda, a koji je 19. veljače 1943. u pismu Paveliću napisao da je Jasenovac sramotna ljaga za nezavisnu državu Hrvatsku, toliko se može reći da su Blajburg i Križni put, ali Jasenovac također sramotna ljaga
na licu Republike Hrvatske i svih onih koji su imali dužnost nešto napraviti u utvrđivanju istine utemeljene na povijesnim činjenicama, a zbog ideoloških razloga to nisu napravili, nego i dalje, čini mi se, u posljednje vrijeme sve više neistinama i mitovima raspiruju mržnju koja nas u svibnju 2014. dijeli gotovo jednako kao što nas je dijelila u svibnju 1945. I to je naša najveća tragedija. Druga riječ je oprost. Oprost je ono što bi crkva s vjerom u Isusa Krista i njegovu nadpovijesnu prisutnost u patnji ljudi svih vremena morala donijeti ovdje i na sva stratišta ljudske povijesti. Oprost je temeljna poruka Evanđelja i temeljno Isusovo poslanje i poslanje crkve. Isus kaže, tko vjeruje u mene, činit će dijela koja ja činim. Isus je došao da nam objavi istinu o Bogu koji oprašta. Njegovo najveće djelo je djelo opraštanja. Oče, oprosti im, ne znaju što čine. Oprost uz istinu je jedino što može donijeti konačni mir i spokoj rasutim kostima naše braće i sestara. Tražiti oprost i sam oprostiti. Tako može biti sažeta zadaća koja je pred svima ako se žele postaviti čvrste pretpostavke za postizanje istinskog i trajnog mira, poručio nam je sveti Ivan Pavao II. Papa u prigodi svog prvog posjeta našoj domovini. Ovo, tražiti oprost u ime molitve na koju nas poziva Isus kad nam obećava i što god zaištete u moje ime učinit ću, trebamo usmjeriti najprije prema Bogu. Zamolimo ga da nam oprosti što su se Jasenovac i Blajburg i sve ono što oni simboliziraju uopće mogli dogoditi. S vjerom da nas Bog uslišava u našem traženju oprosta, uputimo svoju molitvu za oprostom i prema našoj ubijenoj braći i sestrama. Iz molitve za oprost mora se probuditi i ono oprostiti. U Oče našu molimo, otpusti nam duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Ne oprostimo li, ni nama neće biti oprošteno. Ovo oprostiti, da bi nam bilo oprošteno, samo se djelomično odnosi na zločince koje je blaženi Alojzije Stepinac u već spomenutom pismu nazvao najveća nesreća Hrvatske, a što se može proširiti na one koji su započeli svoj krvavi pir na ovom polju i one koji su im to naredili, koje još i danas neki veličaju i dozvoljavaju da se po njima zovu trgovi ulice. Njih uglavnom ne možemo negoli prepustiti Božjoj milosrdnoj ljubavi. Ovo oprostiti se još više odnosi na to da mi u Blajburgu i mi u Jasenovcu oprostimo jedni drugima i jedni od drugih pitamo oproštenje. Ne za one zločine koji su se dogodili do 1945. i nakon 1945. da nitko od nas za to nije odgovoran, nego zato što 69 godina kasnije jedni druge promatramo kroz te zločine. Braćo i sestre, uz poziv na veći trud i zalaganje odgovornih oko utvrđivanja istine, osude svih zločina i jednak pijetet prema svim žrtvama koje nam uvijek ostaju pouka, a što znači da su potrebne ove naše komemoracije, temeljna poruka koju s ovog mjesta želim poslati, zaklinjući u ime Isusa Krista, je poruka: završimo konačno Drugi svjetski rat. Prestanimo se već jednom ponašati kao sinovi i kćeri ustaša i partizana i na druge gledati kao na sinove i kćeri ustaša i partizana. Ma prestanimo konačno jedni drugima biti neprijatelji,
a postanimo jedni drugima braća i sestre. I svi zajedno prionimo oko toga da se suočimo s problemima sadašnjosti, kako svojim sinovima i kćerima ne bismo ostavili naslijeđeni balast prošlosti koji nas je dijelio i dijeli, nego priliku za bolju zajedničku budućnost. Tek ta će se svi krajevi svijeta koji vidješe spasenje Boga našega, o kojima smo pjevali u psalmu, zajedno s onim raduj se, kliči i pjevaj, koje se možda može učiniti neprimjerenim za ovo mjesto pijeteta, a nije, odnositi na ovo polje i sva druga mjesta stradanja i križne putove koje smo u straženje istine i molitvu za oprost kao kršćani pozvani gledati u svjetlu uskrsne radosti, ali i cijelu našu domovinu. I to će, vjerujte mi, postati razlog jednog drugačijeg povratka onih koji su iz domovine odlazili i odlaze, jer u njoj nisu vidjeli svoju budućnost, od onog koji je prije 69 godina započet na ovom blajburškom polju i kojeg se danas spominjemo s tugom, poštovanjem i molitvom za sve nastradale, za njihove obitelji, za našu domovinu, koja zaslužuje bolju sadašnjost i budućnost nego li je njezina prošlost. Amen.